Kamera, ton, elektira. Dragutin Tadijanović, Srebrne svirale, zbirka poezije. Lutanje. Samotan lutam večernjim ulicama, na svakom uglu visoko svjetljika sja. Stotinu uglova, stotinu svjetljaka, ali nigdje nema tebe, tebe nema. Dragutin Tadijanović. Otkako znam za sebe, s riječima prijateljujem. Riječi su moja muka, riječi su moja radost. Riječi su moje prokletstvo, riječi su moja utjeha. Riječi su život moj. Kada čitati poeziju? Kada trebaš prijatelja. Kada želiš utjehu. Kada tragaš za ljepotom. Kada žudiš za razumijevanjem. Kada čežneš za srodnim srcem.